Centralna Bajramska svečanost na području Međlisa islamske zajednice Banović je održana u džami islamskog centra, gdje je Bajram namaz predvodio i bajramsku hudbu kazivao glavni imam Sead Efendija Mrahorović. U hudbi upućenoj vjernicima Efendija Mrahorović istakao je da je mjesec juli poseban mjesec za našu domovinu. U ovom mjesecu 1992. godine učinjeni su ogromni zločini sa elementima genocida u Prijedoru i okolini, a u istom mjesecu 1995. počinjen genocid u Srebrenici. Ovo je istina o kojoj govorimo, ne da bi pozvali na sličnu osvetu, već da pomognemo i sebi i drugima. Sebi na način da više i iskrenije brinemo o vlastitom bivstovanju na ovim prostorima, a drugima da se što prije i iskrenije suoče sa zlim dijelima svojih sunarodnjaka na način da prihvate te dokazane i utvrđene istine i da one ostanu kao trajna opomena da se u budućnosti čuvamo takvih nedjela. Prema riječima Efendije Mrahorovića, Hadži Bajram ili Kurban Bajram sa sobom nosi mnogo poruka koji trebaju nama da ožive i osnaže iskrenost, predanost, susret sa samim sobom te spremnost da pomognemo drugima. Zato svaki pojedinac, svaka zajednica, svako društvo i na koncu cijelo čovječanstvo treba biti svjesno koliko je važno da se ulaže trud i žrtvuje za prave vrijednosti i prave ideje. Taj put uz sebe ima Allahu Dželešanu pomoć i podršku. Bajram namaz je na području Međlisa islamske zajednice Banović klanjan na ukupno 15 mjesta, a ni ove godine nije bilo organizovanog prikupljanja kurbanskog mesa za potrebe narodne kuhinje u Tuzli.